Štovane kolegice i kolege, dobro jutro na još jednom mentorskom danu školske knjige. Za početak par kratkih samo riječi o meni. Dakle, ja sam Dijana Rumiha, profesorica sam povijesti u osnovnoj školi Pavlika Miškine u Zagrebu posljednjih 12 godina, a prije toga sam radila 16 godina također kao učiteljica povijesti u Centru za odgoj i obrazovanje Goljak, također u Zagrebu. I zapravo moj rad u Centru Goljak je omogućio sve ovo iskustvo koje sam stekla radeći dakle, sa djecom s poteškoćama. Dakle, nisam edukacijski rehabilitator i ovo današnje predavanje je zapravo rezultat najviše mog iskustva. Dakle, radeći sa djecom sa poteškoćama, prije svega radeći sa djecom koja imaju motorička oštećenja, ali uz ta motorička oštećenja imaju čitav niz drugih, dakle, popratnih dijagnoza. Na početku predavanja također vas pozivam da u chat se javljate, postavljate pitanja i vjerujem da će na kraju predavanja ostati dovoljno vremena da vam odgovorim barem na neka od tih pitanja, a sve ono što ne stignem, evo ga možda na sljedećem predavanju gdje ću vam dakle ponuditi konkretne prijedloge i ideje za rad sa djecom s poteškoćama o kojima ću danas dakle govoriti na ovom predavanju. Evo pa da krenemo sa predavanjem. Dakle, rad s učenicima s poteškoćama je nešto sa čime se zapravo svi mi sve češće susrećemo i nešto što nam predstavlja zapravo nama koji nismo educirani za rad sa djecom s poteškoćama, doista i nama predstavlja poteškoću. Sad, u učenike sa poteškoćama zapravo ubrajamo i učenike sa posebnim odgojno-obrazovnim potrebama, međutim, među njima postoji i podjela. Dakle, imamo skupinu darovitih učenika koji također pripadaju toj skupini učenika sa poteškoćama, sa posebnim odgojno-obrazovnim potrebama i imamo učenike sa poteškoćama o kojima ću danas nešto više i govoriti. Kad govorimo o učenicima sa poteškoćama, zapravo krećemo od inkluzivnog odgoja i obrazovanja, odnosno prava dakle svakog djeteta na kvalitetno obrazovanje prema njihovim dakle sposobnostima, mogućnostima i interesima i naravno psihofizičkom njihovom stanju. Pravo na dakle inkluzivni odgoj i obrazovanje garantirano je, odnosno određeno je, zapisano je u Konvenciji o dječjim pravima Ujedinjenih naroda. Inkluzivni odgoj i obrazovanje dakle treba biti apsolutno primjeren svakom učeniku, odnosno poteškoći koju taj učenik ima. I tu je zapravo naš zadatak napraviti odgovarajući plan, primjereni plan i program za rad sa učenicima koji imaju poteškoće. Naravno da kad govorimo o učenicima sa poteškoćama, ne može i ne smije i nije naravno sve na leđima nas učitelja, iako smo mi oni prvi dakle, na listi nositelja, ali zapravo ključna je suradnja sa stručnom službom dakle, škole, pri čemu zapravo znamo da su doista rijetke, nažalost, škole koje imaju kompletan stručni tim. Uglavnom imamo pedagoga i psihologa, a svakako bi nam dobro došao i edukacijski rehabilitator, kao osoba koja je doista educirana i dala bi nam pravu pomoć i podršku u pripremi i u samom radu sa djecom s poteškoćama. Tu bi naravno trebali kontaktirati i zapravo bi nas trebali savjetovati doista i savjetnici iz Agencije za odgoj i obrazovanje.
koji su u samoj agenciji, dakle, zaduženi za praćenje, dakle, rada sa učenicima sa poteškoćama. Pomoćnici u nastavi, dakle, osobe koje imaju učenici, pojedini, koji bi ipak trebali proći, dakle, nekakvu, ono, barem temeljnu obuku da znaju zapravo kako pristupiti, kako nastupiti u određenim, dakle, situacijama koje se mogu pojaviti, dakle, kod djeteta sa poteškoćama. I tu su zdravstvene ustanove, to je prije svega se odnosi na školske liječnike koji bi, sa kojima bi također trebali ostvariti suradnju, te psiholozi kod kojih su eventualno učenici uključeni u psihoterapiju. Dakle, cilj ovog inkluzivnog odgoja i obrazovanja, dakle, je sprječavanje, odnosno onemogućavanje stigmatizacije učenika sa poteškoćama i pružiti im adekvatnu podršku i pomoć za njihovo osamostaljivanje, prije svega u školskoj sredini, a onda i općenito, dakle, i u ostalim, dakle, prostorima i u ostalim, dakle, sredinama u kojima se učenici kreću i borave. Učenike sa poteškoćama zapravo nekako možemo podijeliti u tri skupine. Učenike sa teškoćama u razvoju, sa teškoćama u učenju, problemima u ponašanju i emocionalnim problemima, te učenike sa teškoćama uvjetovanim odgojnim, socijalnim, ekonomskim, kulturalnim i jezičnim čimbenicima. Učenici sa teškoćama u razvoju su, dakle, prva skupina učenika, i to su učenici koji imaju, dakle, organski uvjetovane teškoće, koje su, dakle, neurološke, zatim senzorne, motoričke, ili pak imaju poremećaje u ponašanju. To su poteškoće koje su prisutne, dakle, tijekom čitavog života, dakle, te osobe, a mogu biti popraćene i ostalim, dakle, teškoćama kao što su oštećenje vida, sluha. I zapravo jedna poteškoća koja je možda i najteže za prepoznati, a to je jezično-govorno-glasovna komunikacija. Vrlo često učenike sa tom poteškoćom skloni smo ih nekako etiketirati kao, dakle, one koji ne uče, nisu napisali zadaću ili ne znaju, ako im postavimo, dakle, neko pitanje na satu, no međutim, evo ga, zato treba prepoznati, dakle, poteškoću i onda zapravo pružiti podršku i pomoć takvom učeniku. Tu su intelektualne, dakle, poteškoće. U našim osnovnim školama uglavnom su integrirani učenici eventualno sa lakom mentalnom retardacijom. Zatim su tu kronične bolesti. U posljednje vrijeme sve češće imamo učenike sa dijagnozom dijabetesa, gastritisa, depresije, anksioznosti. Zatim su tu još dvije dijagnoze, ADHD i ADD. Dakle, obje dijagnoze su vezane uz poremećaj pažnje, iako se zapravo razlikuju. Poremećaj u ponašanju, dakle, poteškoće iz autističnog spektra i specifične teškoće učenja koje se zapravo najčešće javljaju nakon timske obrade u mišljenjima koje, dakle, ta timska obrada donese, i onda prema toj dijagnozi specifičnih teškoća u učenju učenici dobivaju rješenje o primjerenom obliku školovanja,
Uglavnom na početku to bude individualizirani pristup, a vrlo često se onda napravi i prelaz na prilagođeni program. Te specifične teškoće u učenju su zapravo jedna vrlo zanimljiva dijagnoza koja može uključivati malo toga, a može uključivati sve ovdje navedene teškoće, a i još teškoće o kojima ću vam nešto kasnije govoriti. Dakle, možda nam je nekako najteže raditi sa učenicima koji imaju ovu dijagnozu specifičnih teškoća učenja, jer jako je teško nama koji nismo, dakle, educirani, edukacijski rehabilitatori, prepoznati te teškoće, a one zapravo mogu biti i vrlo dobro nekako prikrivene ili možda imamo roditelje koji nam ne prenesu zapravo potrebne i konkretne prave informacije. Druga skupina učenika sa poteškoćama su učenici sa teškoćama u učenju, problemima u ponašanju i emocionalnim problemima. I to su zapravo poteškoće koje najčešće proizlaze iz, dakle, socijalnog okruženja, odnosno društva u kojem zapravo ti učenici žive, bez obzira da li je to obitelj, da li su to, dakle, nekakva druženja van škole, tako da je isto dosta teško zapravo raditi i prilagoditi im program podrške i pomoći. I treća skupina su nam učenici sa teškoćama uzrokovanim različitim čimbenicima koji proizlaze, dakle, iz disfunkcionalnih odnosa unutar obitelji. Naime, zanimljivo je da se te teškoće počinju uočavati, recimo, kod učenika čiji roditelji ulaze u proces rastave braka, što kod djece stvara jednu i tugu, i ogorčenje, i ljutnju. Dakle, različite nekakve emocije se tu pojavljaju kod njih zbog, dakle, tih turbulentnih odnosa unutar obitelji, a za posljedicu imamo, dakle, poteškoće vezano u školi, jel? Također, učenici koji žive u obiteljima u kojima je prisutno nasilje ili su možda čak sami izloženi zlostavljanju ili zanemarivanju, također možemo primijetiti, dakle, da imaju te poteškoće. Isto tako, sa tim teškoćama se suočavaju učenici čiji su roditelji ili skrbnici nižeg obrazovnog statusa, te su oni sami zapravo već nadišli da zapravo svojom razinom znanja roditelje koji naprosto im više ne mogu pružiti potrebnu pomoć i podršku. Također i bolest u obitelji ili smrt možda člana uže ili šire obitelji može negativno utjecati, dakle, na samog učenika, jel? Različiti drugi stresni događaj, kao što smo recimo imali ovdje u Zagrebu potres koji je jako stresno djelovao na učenike i mnogima je nakon toga dijagnosticirana, recimo, depresija ili anksioznost. I poteškoće može stvarati, dakle, i nepotpuno ili nedovoljno poznavanje hrvatskog jezika. Evo, recimo, kod nas u školi, samo za primjer bih istaknula, imamo učenike iz različitih zemalja, dakle, iz Nigerije, Sirije, Ukrajine, koji su, dakle, ušli u naš, dakle, sustav, a bez dovoljnog poznavanja
dakle hrvatskog jezika i naravno da ne mogu pratiti dovoljno kvalitetno nastavne sadržaje, pa je zbog toga organizirana i dodatna nastava, odnosno učenje hrvatskog jezika kako bi im se pružila ta potrebna podrška i pomoć. Ili učenici, recimo, koji dolaze iz više jezičnih, odnosno iz obitelji u kojima se, dakle, govori više jezika, pa im to isto tako može stvoriti značajne poteškoće. Ključno za napraviti dobar i kvalitetan plan i program, dakle, za rad sa učenicima sa poteškoćama je komunikacija, odnosno suradnja sa stručnom službom škole, gdje bi bilo zapravo poželjno da se na početku svake školske godine, dakle, održi, dakle, nekakav sastanak u kojem bi, dakle, stručna služba prenijela nama učiteljima sve potrebne informacije o učenicima sa poteškoćama i pružila nam, dakle, zajednički timski rad da se napravi, dakle, ta strategija koja naravno se može modificirati tijekom školske godine, jer učenike sa poteškoćama potrebno je doista pratiti vrlo, vrlo precizno u tom njihovom usvajanju, dakle, nastavnih sadržaja. I ukoliko ne uočimo napredak ili usvojenost nastavnih sadržaja, potrebno je, dakle, ipak ili promijeniti, dakle, nešto u planu i programu ili primijeniti neke druge nastavne metode, a sve to zapravo se može napraviti u suradnji sa stručnim suradnicima. Specifične teškoće u učenju, dakle, ta fantastična dijagnoza uključuje svašta. Najčešće zapravo tu ulaze, dakle, sve ove DIS dijagnoze, disleksija, disgrafija i diskalkulija, dijagnoze sa kojima zapravo svatko od nas zna otprilike, jel, što pod tim dijagnozama podrazumijevamo. I vrlo često, dakle, pod disleksijom, ono, kažemo kao, ma, to je ono što ovaj ne zna čitati, zamjenjuje glasove b, p, d, b, t, n, n, u i tako. Međutim, disleksija je puno složenija kognitivna poteškoća koja je prisutna također cijeloga života i uz sebe vrlo često, dakle, veže ili vuče disgrafiju. Disgrafija, dakle, su poteškoće ne samo u pisanju, već isto tako, dakle, vuče za sobom još čitav niz, dakle, drugih poteškoća. I diskalkulija je zapravo poteškoća koju vežemo, dakle, uz računanje, odnosno uz matematiku, gdje učenici zapravo isto tako imaju poteškoću sa apstraktnim, dakle, razmišljanjem, koji jednostavno vidjet ćete kasnije sada na ovim grafičkim prikazima, što je zapravo se događa u mozgu osobe koja ima neku od tih dijagnoza. Ovdje sam stavila primjere, dakle, disleksije. Dakle, sama riječ disleksija dolazi od dvije grčke riječi, dis, dakle, nedostatak, i leksus, riječi ili jezik. No, međutim, disleksija nije, dakle, samo ono brkanje i miješanje zamjena slova. Disleksija je doista jedna teškoća kognitivna, velika, teška i zahtjevna. Postoji čitav niz različitih zapravo vrsta disleksija. Najčešće zapravo možemo izdvojiti, izdvajamo tri tipa disleksije. To su vizualna disleksija, fonetska i jezična disleksija. Na ovom prvom, dakle, primjeru, dakle, to je ono što učenici neki, jel, koji imaju disleksiju, vide kad im date tekst ili kad pišete na ploči. Dakle, slova se multipliciraju
I naravno da je to dosta teško za pratiti, prepisati ili pročitati. Ovaj primjer u sredini je također jedan primjer disleksije gdje osim uz to multipliciranje, dakle slova, imamo i zapravo taj neki krug koji kreće od te sredine i koji zapravo navodi učenika da se fokusira na taj centralni dio teksta, a znamo da čitamo od početka sa lijeva na desno. Ovdje ovaj treći primjer je zapravo primjer dakle kada jednostavno učenik kad dobije tekst ispred sebe, on ne vidi slova cjelovito. Vidi ih ovako djelomično, dakle to su neki znakići i doista je teško iz tih znakića i nama koji nemamo problem sa, dakle nemamo disleksiju, teško nam je pročitati i pratiti zapravo što bi tu trebalo pisati. Ovo je također jedan od tipova disleksije koji se javlja, pseudoznanstveni izraz je koji se koristi za ovo je tipoglikemija, odnosno radi se zapravo o tome da je naš mozak zapravo jedan savršen stroj koji zapravo radi po principu da nam samo je dovoljno prvo početno dakle slovo riječi i da mi zapravo tekst čitamo kao cjelinu, a da ne trebamo slovo po slovo čitati. Jel? Dakle, tipoglikemija naravno vezano je, odnosno taj pseudoznanstveni pojam dolazi od pojmova hipoglikemije jel, ili hiperglikemije. Dakle, povećani ili smanjeni dakle prikaz ovaj slova. Vjerujem da svi mi koji nemamo dakle disleksiju ipak uspijevamo pročitati ovaj tekst, no međutim učenici pogotovo mlađe dobi, dakle razredna nastava izuzetno teško će dakle pročitati tekst jer je ono što oni vide je ovo što i vi sada vidite. Dakle, jedna brza izmjena slova i teško zapravo spajanje jel, slova u riječ. I sad evo grafički prikaz zapravo stanja u mozgu kod osoba sa disleksijom i kod osoba bez disleksije. Jasno je na prvi pogled koja je razlika. Dakle, kod osoba koje imaju disleksiju, kod njih je samo u ovom frontalnom dakle, režnju mozga, dakle, razvijen taj centar koji nam je potreban da bismo mogli čitati i razumjeti dakle, slova, tekstove, čitati sa razumijevanjem relativno brzo, kvalitetno, se usmeno izražavati ili pisati, jel? Što je kod njih zapravo, sve ovo što sam ranije prikazala, je zapravo posljedica dakle, postojanja samo razvijenog ovog tu dijela u ovom frontalnom režnju mozga, dok kod osoba koje nemaju disleksiju, dakle postoji više tih centara, dakle uz ovaj razvijeni u ovom frontalnom dijelu imamo i dva veća u zadnjem dijelu mozga. Također možete uočiti da je ovaj dio u mozgu kod osoba sa disleksijom koji se nalazi u frontalnom režnju veći od ovoga koji se nalazi u ovom mozgu osobe bez disleksije. Ova dis dijagnoza je disgrafija i vjerujem da su se mnogi od vas jel, susreli sa ovim rukopisom, ovakvim rukopisom, tekstovima koje su vam učenici jel, pisali u svojim ovim pisankama, bilježnicama i ono što je zapravo na prvi pogled odmah uočljivo je da
Učenici koji imaju disgrafiju prije svega imaju dakle problem sa finom motorikom, imaju problem i prostorne orijentacije, odnosno smještaja slova u crtovlje, dakle da poštuju to pravilo. Isto tako ovdje recimo vidite zrcalno pisanje slova ili zamjena, dakle slova, ili u ovom trećem dakle primjeru gdje učenici koji imaju disgrafiju, a imaju vrlo često i disleksiju, jednostavno imaju taj problem pretvaranja fonema u grafe i onda isto tako imaju problem u pisanju riječi kod kojih je recimo pisanju diktata, to je izuzetno zahtjevno za njih, jel? I onda se javljaju ovakve pogreške. I sad, ove pogreške bi učitelji koji dakle znaju ili prepoznaju da dijete ima poteškoću disgrafije i disleksije, ovo zapravo treba proraditi i pružiti pomoć, ali ne na način da se zaokruži crvenom olovkom ili da se istakne kao pogreška, jer to nije ona početnička pogreška u pisanju, nego je pogreška koja je vezana uz poteškoću koju dijete ima. Također, vrlo česti problem kod učenika koji imaju disgrafiju je vrlo jedan nečitak rukopis koji oni sami vrlo teško mogu pratiti i čitati. Samo malo. A i evo diskalkulija kao treći dis o kojem ćemo danas govoriti, dakle je poteškoća vezana uz matematiku i zapravo obožavam ove grafičke prikaze jer oni na najbolji način prikazuju što se zapravo događa u mozgu dakle osoba koje imaju dakle određene poteškoće ovog tipa. Dakle, kod osobe koja nema problem sa diskalkulijom, postoji dakle to razvijeno i apstraktno razmišljanje i postoji taj nekakav logički slijed i dakle nema problema sa tim apstraktnim dakle razmišljanjem, a onda niti sa matematikom. Dok je kod osoba koje imaju diskalkuliju, je ovako jedan popriličan kaos u glavi, gdje zapravo oni uopće ne razumiju zašto nešto veće ili nečega ima više ili manje od nečeg drugoga, zašto to mora ići baš tim redoslijedom, jer kod njih je to posloženo tako i oni jednostavno razmišljaju na taj način. Najbolji primjer, dakle, samo još prije na pojašnjenje kratko ovih primjera, dakle, ovako razmišljaju osobe i računaju osobe koje nemaju diskalkuliju. Dakle, sve je posloženo i sve je u dakle, redu po nekim pravilima, a ovdje, dakle, kod diskalkulije imamo totalni kaos. Pa eto, odmah jedna preporuka i zamolba da se učenicima koji imaju diskalkuliju ne daju zadaci ovako gusto napisani, već dakle, da je puno veći razmak, da su brojke veće, da budu jasne upute i da možda čak i na nekom papiru srednje veličine A4 format, pa možda na pola, da budu najviše dva zadatka, jel? Jer isto tako ovako velika količina zadataka djeluje prilično zbunjujuće na učenike koji imaju poteškoće i kako i oni inače nemaju baš previše samopouzdanja i odmah vrlo lako zapravo odustaju. Dakle, čim ide puno zadataka, bez obzira da li je to u jezičnoj formi ili u ovoj matematičkoj, oni odustaju zapravo od rješavanja vrlo brzo. Problem je na brojevnoj crti, dakle gdje je obrnuti je ovaj redoslijed, to jednostavno učenici ne razumiju. Ovo što je ovdje zapravo učiteljica precrtala i ovako napravila, učeniku koji ima ovu poteškoću apsolutno ništa ne znači. On i dalje ne razumije zašto je on pogriješio. Dakle, potreban je jedan drugačiji
pristup i drugačija podrška dakle učenicima koji ima učeniku koji ima takvu poteškoću. Ovdje na primjeru recimo oduzimanja i zbrajanja možemo zapravo iščitati ovaj kaos koji se javlja dakle u mozgu sa diskalkulijom. Jer razmišlja se na sljedeći način. Dakle, oduzimanje. Dijete je mehanički naučilo dakle oduzimati do 10, nije automatiziralo. I računa na sljedeći način. 5 minus 3 da, je 2, jel? Sad, on ne zna, jednostavno ne razumije da ovdje treba zamisliti deseticu u glavi, da zapravo treba početi oduzimati od jedinica da bi došlo do desetica. Već, dakle, kreće od, oduzimati od desetica i računa 5 minus 3 je 2, a 5 minus 4 je 1. I naravno da će to dijete dobiti netočan rezultat i to ćemo mi učiteljice dakle, prekrižiti i reći ma ne, ne, taj zadatak nije točan. Ali i dijete će zapravo onda dobiti vrlo lošu ocjenu, jel? Jer će više manje sve zadatke rješavati na taj način jer jednostavno na taj način i razmišlja. Vrlo sličan način razmišljanja imamo i kod ovog zadatka sa zbrajanjem. Gdje, dakle, dijete je naučilo, učenik je naučio, jel, da je 2 plus 1, 3 i to je uredno zapisalo ispod, dakle, jedinica. A sad ovdje kod desetica zna da je 7 plus 3, 10. Međutim, učenik ne razumije, ne može, nije mu jasno, da ovu jedinicu, to je 10, jel, da ovu jedinicu treba pisati pod onu... pod onaj stupac stotica, a nulu jel, upisuje pod desetice. Dakle, ono, apeliram na sve da obratite možda pozornost kod svojih učenika ukoliko im se javljaju takve pogreške, a nemaju dakle dijagnozu, da možda ipak to malo bolje i detaljnije popratite. Jezični poremećaj, dakle, je poremećaj koji se zapravo nekako najteže detektira. Dakle, kao što sam rekla na početku, tu nemamo organskih zapravo oštećenja, ali ti jezični poremećaji su zapravo vezani najčešće uz one prve tri godine života djeteta za koje svi znamo jel, kako i liječnici, pedijatri, svi ovaj, stručnjaci ističu da su zapravo ključne. Ključne su iz više razloga. Naime, to su godine kada djeca trebaju početi žvakati hranu, ali ne samo da bi i dakle, uzeli potrebnu dakle, energiju, odnosno kalorije, već i da bi se razvili ti organi i sve to što nam je potrebno da bismo kasnije mogli dakle, komunicirati. Nažalost, sve više djece je predugo na nekoj kašastoj hrani ili ne konzumiraju dakle, potrebnu hranu koju treba dakle, sažvakati, odbijaju je uzeti i posljedica toga je dakle, da tu poteškoću ima gotovo svako 14. dijete i to onda dovodi zapravo do kada se rade testovi, do toga da takva djeca postižu izuzetno visoke rezultate u ovoj neverbalnoj inteligenciji, dok im je ta verbalna uglavnom na donjoj granici. Isto tako, učenici koji imaju taj jezični poremećaj su vrlo često bez samopouzdanja, svjesni dakle, svoje poteškoće, oni uglavnom se povlače dakle, iz društva svojih vršnjaka, dakle malo su i asocijalni, pa im i tu treba zapravo, a kad se to prepozna taj poremećaj, pružiti zapravo podršku kod usmenih provjera znanja, dati im više vremena, možda im pomoći sa izgovorom prvoga sloga da se dijete dakle, lakše dosjeti i da mu zapravo pružite tu potrebnu sigurnost, jer jako je teško funkcionirati kada nemate samopouzdanja.
Sljedeća kratka, nešto ću samo kratko reći o dijagnozi selektivni mutizam. Nije baš prečesto se ne javlja. Dakle, selektivni mutizam je zapravo negovorenje u tim specifičnim socijalnim situacijama. Osobno sam imala iskustvo učenice koja, dakle, 2,5 godine u školi, dakle, od u predmetnoj nastavi nije uopće komunicirala, apsolutno nije ispuštala glas nikakav u školi. A majka je dolazila na informacije i govorila kako ona doma pjeva, pleše, ne znam, ne da im doći do riječi, što je zapravo nama bilo teško zapovjerovati, dok nije majka pustila, pokazala nam video i tada zapravo smo to i mi sami osvijestili i onda smo krenuli zapravo u potragu za podrškom i pomoći i uputama kako i na koji način pomoći, dakle, djevojčici da se oslobodi i da i u školi zapravo se opusti, što smo u konačnici onda i uspjeli. Razvojne teškoće učenja zapravo su najčešće posljedica nesrazmjera između emocionalne zrelosti i kognitivnih sposobnosti, poremećaja u ponašanju ili pak su prisutna kod učenika koji imaju ADHD, ADD, dijagnozu depresije ili pak anksioznosti. I razlikuje se zapravo od intelektualnih teškoća u smislu lake mentalne retardacije. Naime, sve učestalije zapravo primjećujemo kod učenika da su intelektualno na istoj, odnosno na potrebnoj ili čak višoj razini od svoje razvojne dobi, međutim, emocionalno su na razini peto, šesto, sedmogodišnjaka, dakle, govorimo o učenicima koji su u predmetnoj nastavi, što je, dakle, onda za posljedicu ima i, dakle, slabije rezultate i potrebna im je tu jedna jaka psihološka, dakle, podrška i pomoć. I tu je opet dolazimo do one suradnje sa stručnom službom škole. Razvojne teškoće zapravo traju cijeli život. To su učenici koji imaju poteškoća sa praćenjem uputa, prepisivanjem sa ploče. Ukoliko ne zapišu u informativku ili u neku bilježnicu blok koji imaju sa sobom, što imaju za domaću zadaću ili ako su dobili, ne znam, neki drugi zadatak, oni će to sasvim sigurno zaboraviti. Dosta im treba vremena, recimo, zapravo da se dosjete. I ono što je zanimljivo i po čemu ćete nekako najlakše možda prepoznati učenike koji imaju te razvojne teškoće, je zapravo činjenica da oni misle da, odnosno znaju da su učili. Oni su proveli, ne znam, sate sa udžbenikom u ruci, bilježnicom, crtanjem, učenjem itd. A rezultati, dakle, provjere znanja u školi nisu adekvatni uloženome trudu. Zašto? Zato što su to učenici koji imaju problem sa trajnim usvajanjem, dakle, potrebnog znanja. Oni kad uzmu udžbenik ili bilježnicu dakle, u ruke kad kao uče, oni zapravo uče na razini prepoznavanja. A u školi kada se rade bilo pisane, bilo usmene provjere znanja, naravno da nemaju udžbenik, nemaju bilježnicu i tu se onda javlja problem, jer učenik će dobiti, dakle, nižu ocjenu, što će biti dodatni udarac na njegovo samopouzdanje i na motivaciju. Učenici sa deficitom pažnje, dakle, ADHD i ADD, dakle, to su učenici koji imaju neurorazvojni poremećaj,
Dakle, oni imaju pretjeranu potrebu da budu stalno aktivni. Njihova pažnja je izuzetno kratkotrajna, kao i koncentracija. Njihove klupe su najčešće pretrpane jer oni stalno moraju nešto ili našiljiti olovku, ili im padne gumica, ili se igraju, ili buše gumicu sa olovkom, ili ne znam, imaju otvorenu sasvim krivu stranicu u udžbeniku od one koju ste vi rekli da ju otvore, a nisu otvorili ne zato što su oni neposlušni, nego zato što im je pažnja, taj trend pala na, na tu stranicu koju ovoga su oni otvorili, jel? Inače, to su djeca izrazito visokih kognitivnih sposobnosti koji ovoga zapravo od njih možemo dobiti puno, ali dakle potrebna im je podrška i pomoć. I vrlo često među učenicima koji imaju ADHD se nalazi veliki broj darovitih učenika. Evo opet također jedan grafički prikaz kako bi zapravo shvatili i prepoznali što se događa u mozgu, dakle, osoba koje imaju ADHD ili ADD. Dakle, oni imaju zvjezdice u glavi, kod njih je sve sjajno, blistavo, raspršeno, oni stalno traže nekakvu akciju, oni moraju negdje stalno nešto raditi, motorički moraju biti aktivni, jednostavno nemaju ono mira, ne mogu 45 minuta ili 40 minuta odsjediti, dakle, i odslušati sat, a da oni pri tom nemaju nekakvu svoju aktivnost, za razliku dakle od jednog neurotipičnog, dakle, našeg mozga, gdje zapravo su svi ti centri logično povezani, spojeni, imamo koncentraciju, organizirani smo, nitko od nas baš ne voli nered, možda tu i tamo nekakav kreativni, ali ne pretjerani. ADD je zapravo dijagnoza koja se pojavila posljednjih desetak godina. To su takozvani hiperaktivni sanjari. Dakle, te učenike ćete najlakše prepoznati po tome što su oni izrazito kreativni, maštoviti, ali isto tako im je pažnja kratkotrajna, odlutače mislima, a u isto vrijeme će vas slušati. Vi mislite da vas ne slušaju, kad ih prozovete, oni će točno odgovoriti sve na pitanje koje ste im ovoga postavili. I dolazimo do učenika sa poremećajem iz autističnog spektra. Ono što je za njih vrlo važno je da, ukoliko je ikako to moguće, da imaju, dakle, pomoćnike u nastavi uz sebe, i te osobe bi zapravo trebale imati barem osnovna saznanja o poteškoći koju taj učenik ima. Dakle, izuzetno je važno da kod učenika sa poremećajem iz autističnog spektra postoji rutina da se slijede utabana pravila, jer izlazak iz rutine ili van, dakle, postavljenih granica nečega na što su oni naučeni, kod njih može zapravo izazvati, dakle, različite ispade. Vrlo često oni budu agresivni, nekada autodestruktivni, dakle, idu, budu agresivni prema samima sebi, mogu se gristi, udarati ili ne znam već nešto što im u tom trenutku dođe, ili mogu biti, dakle, agresivni prema osobi koja se nalazi u njihovoj blizini. Stoga je vrlo važno jednim ovako blagim tonom se uvijek obraćati učenicima sa tom dijagnozom, na samom početku dogovoriti, dakle, pravila i ponašanja i metode koje ćete koristiti, koje će se koristiti u radu sa tim učenicima. I tu mislim da je vrlo važno
dogovoriti, iskomunicirati sa roditeljima na koji način ćete raditi vi i na koji način onda preporučate roditelju da radi kod kuće sa djetetom, tako da se i tu zapravo ustali ta rutina, ta pravila. Naravno, kriteriji vrednovanja za sve učenike sa poteškoćama trebaju biti, dakle, primjereni poteškoćama koje ovoga ti učenici imaju. Došli smo do kraja ovog današnjeg predavanja. Eto, slobodno učiti još uvijek postavite pitanja ukoliko imate. A ako ne, ja vam se zahvaljujem i najavljujem sljedeću edukaciju 2.5. gdje ću vam, dakle, ponuditi konkretne primjere i ideje za rad sa učenicima s poteškoćama o kojima sam danas govorila. Još jednom vam se zahvaljujem na sudjelovanju i lijepi pozdrav do idućeg gledanja, slušanja. Doviđenja!